Zahvaljujem se. Tražim stanku u ime kluba Možemo u trajanju od sat vremena kako bi zastupnici mogli podržati prosvjed novinara, ali i svih drugih, oni koji će se danas okupiti na Markovom trgu, a da bi upozorili na štetnost takozvanog Lex AP-a, ali isto tako još veću štetnost u kombinaciji sa onim o čemu danas raspravljamo, a to je potencijalni budući glavni državni odvjetnik Ivan Turudić. Da kažem, ministre Malenica, meni je jasno da je prokleto biti ministar pravosuđa u vladi Andreja Plenkovića. Meni je jasno da ste vi sigurno svjesni kolika dugoročna šteta će se učiniti za pravosuđe imenovanjem Ivana Turudića na mjesto glavnog državnog odvjetnika. Ja sam sigurna da ste vi svjesni da osoba koja laže zastupnicima već pri kandidaturi, da osoba koja je prijatelj sa prvooptuženima u najvećim uskočkim optužnicama, osoba koja na nebrojene načine je davala političke izjave koje direktno vežu uz vladajuću stranku, ne može biti osoba koja će vraćati povjerenje u pravosudni sustav. Ja sam sigurna da vi to znate. I možemo reći da vam to ne možemo zamjeriti jer znamo ko vam sjedi na glavi. Ali možemo vam zamjeriti to da nemate političke i ljudske snage reći ne tome. To vam možemo zamjeriti. Kao što vam možemo zamjeriti i to da ste vi odgovorni zajedno s Andrejem Plenkovićem što ste Europskoj komisiji govorili neistine o načinu izbora glavnog državnog odvjetnika prošle godine u izvješću gdje ste naveli da je postupak izbora glavnog državnog odvjetnika istovjetan Hvala izboru predsjednika Vrhovnog suda Republike Hrvatske, lijepa, što je apsolutno netočno. Stanka je odobre.